Svečanom sjednicom općinskog vijeća u Doboj Istoku obilježena je godišnjica 109. 224. brigade armije Republike BiH. Na svečanoj sjednici kojoj su prisustvovali pored vijećnika predstavnici boračkih organizacija o vremenu organizovanja civilnog života i formiranju brigade govorio je povjerenik ratnog predsjedništva opštine Doboj Refik Šuvalić. Ja kao čovjek koji sam tada bio moram biti ponosan na svakog stanovnika ovog našeg područja. Svako je neko više, neko manje dao ogroman doprinos. Uz dan brigade uručena su priznanja općine za doprinos u odbrani 92. 95. Plaketa općine Dobo Istok uručena je majoru armije Republike BiH Mirsadu Sinanoviću. Zlatna značka općine uručena je Refiku Alibašiću, a pismene zahvalnice općine su uručene Salihu Šišiću, Rusmiru Puškareviću i Rami Zahiroviću. U ime nagrađenih zahvalio se jedan od ratnih komandanata 109. brigade Mirsad Sinanović. Vama svima želim srećnu 31. godišnicu od formiranja 224. brigade, neću ništa govoriti kako je to bilo. Svi vi znate, ovdje prilike ste jakteri svi, a najbolje znaju oni jel, koji su, da tako kažem, bili prvoborci svega toga. Još jedan put želim vam sretnu godišnicu brigade, puno zdravlja, sreće, da dočekate još puno ovih godišnjica, da budete zadovoljni sa svojom opštinom, sa svojom državom. Načelnik općine Kemal Bratić je kazao da se nikada neće zaboraviti šta je značila 109. brigada za odbranu ovog kraja i BiH. Da i nismo imali, ne bi ovdje živjeli sad, vjerovatno većina nas, ili bi bili negdje drugo raspoređeni. Znači, to je značaj onoga što smo imali svoju brigadu i to nikada ne smijemo zaboraviti. Potom su delegacije općine Doboj Istok, boračkih organizacija i udruženja položile cvijeće na centralno šehidsko spomen obilježje u Klokotnici. Dan brigade je obilježen i svečanom akademijom koju je organizovala koordinacija boračkih udruženja Doboj Istoka na kojoj je govoreno o ratnom putu brigade, uručene zahvalnice predstavnicima privrednika, organizacija i udruženja i trojici u to doba maloljetnih pripadnika 109. brigade.